Evo, još jedno pitanje, Veselo Šegličan, jedan televizija. Kad smo već kod Ustavnog suda, Miroslav Šeparović jučer je kazao da se vi za, ko što ste i vi rekli, da se za referendum o ukidanju Ustava. Šeparović kaže da i taj referendum treba proći ustavni. Ne smije proći, to vam govorim. Dakle, ljudi, imamo opasne situacije, to su uzurpatori. To su Zulumčari, kao Turci Osmanli u Bosni u 16. stoljeću. Žao mi. Najgore, dakle, taj čovjek se usuđuje, dakle, oni su ničim, dakle, potkrepljeno. Dok sam ja sudjelovao u izradi tog Ustava, on je šta bio fiškal. Imao je 5 doktorata, koji mu je neko napisao netko drugi. To se priča, tako. Ako možemo pričati o selu, ako možemo pričati i o Šeparoviću i načinu na koji je doktorirao. I u kojem roku je doktorirao i na kojoj katedri je doktorirao. Šef tajne službe je postao predsjednik Vrhovnog suda. U kojoj je to normalnoj zemlji ima osim Rusije? U kojoj to normalnoj zemlji ima? Dakle, taj čovjek govori, dakle, da će oni provjeravati smije li se ići na izmjeru Ustava referendum, čovječe, nitko to ne zna, pravnici, građani, pazite, rade vam se iz očiju. Dakle, ti ljudi su uzurpatori, njega niko nikad ništa nije birao, osim kad ga je možda Tuđman nekada, jer je bio jak, imao ugled, stavio na neku listu. Nikad ga niko za ništa nije birao. Zastupao je najbogatije kuće u Hrvatskoj, osiguravajuće društvo. Kako? Znanje? Kojim znanjem? Koji strani jezik govori taj čovjek? A ne zna li hrvatski? Kojim strani jezik govori? Ima 70 godina. Šta je napisao u životu? Osim doktorata iz obiteljskog prava koji se nikada bavio. Da li razumijete tko su ti ljudi? Evo, tu je župan, on je doktor znanosti. Iz Tübingena, Groningena, Njemačka, nije Nizozemska. Dakle, negdje, neko ugledno sveučilište, tamo se to ne može ukrasiti. Ovo su sve barbarice. Nisu u Osijeku, nego su u Zagrebu. Daj, u Zagrebu se može pobiti. Ne predloži, ako može. Ne može, ne mogu te. Dakle, sa užitkom ću to ponavljati. Dakle, oni nestaju. On se prijeti hrvatskom narodu da će on, pišačica političkih postavljenika, odlučivati o volji hrvatskog političkog naroda za izmjenu Ustava. To ne može niko. Niko. To je kao da vam neko uzme dijete. Bez razloga. Ne može, zabranjeno. Hrvatski narod je pobunjen.